Pozdrav pričaljupci! Danas se bavimo rubrikom čemu to služi. Pa čemu to služi nešto što je vrlo korisno, što obično ljudi bacaju, kutijica od papirnatih maramica, ali ja volim baš ove kutije jer su jako korisne, ne one duguljaste, mada i one imaju svoje svrhu, a ove kockaste vidjet ćete za šta sve služi. Dakle, ovakvu kutiju kad potrošite papirnate maramice koje su vrlo korisne, nemojte bacati, jer ona vam može poslužiti kao kasica prasica. To jest, u nju možete spremati svoje novčiće, štedjeti za neke lijepe događaje. Naravno da ona ne mora izgledati kao kutija za papirnate maramice. Vi na nju možete zalijepiti fotografije svoje obitelji, nema veze jer su razvijene ili isprintane, ili nekakve sličice iz časopisa ili vaše vlastite crteže, ili nekakve stare perlice. Sve zavisi što imate, kakve ideje imate i kakve lijepe. Drugo što možete raditi, a to smo mi radili u našoj obitelji, i to je super stvar, zove se trezor uspomena. Trezor uspomena je ovako. Ovu kutijicu ukrašenu kako god vi želite, velim obiteljskim fotografijama ili bilo čime, to vam je fora, ujedno vam služi kao okvir. Dakle, u nju spremate uspomene. Znači, tijekom godine, od nove godine pa skroz do sljedeće nove godine, u nju spremate kad se nešto lijepo desi, uzmite samo neki mali papirić, napišete datum gore i napišete ono lijepo što vam se dogodilo. Dakle, od najmanjih mogućih lijepih stvari, tipa, ne znam, danas sam dobila peticu u školi, ili nasmiješio mi se dečko koji mi se sviđa, ili danas smo svi zajedno bili na sladoledu, gledali smo super crtić zajedno ili super film, bilo što vam je lijepo, pročitala sam super knjigu, upoznala sam novog prijatelja. Dakle, bilo što se lijepo desi, spremite u tu kutijicu i ne gledate sve dok ne prođe nova godina. A onda 1.1. ujutro sjedite sa svojom obitelji, nama je to bilo baš jedno lijepo jutro, i onda vadite pomiješanom, ne mora ići po datumima, pomiješano, vadite i prisjećate se prekrasnih stvari koje ste sve doživjeli te godine. Možete to i napraviti na staru godinu dok čekate novu godinu, svejedno koji datum odaberete, bitno je da ste svi zajedno, a ne da ste sami, znači kao obitelj to napravite. Ono za što vam još može koristiti kutijica za papirnate maramice, to je škrinjica za ljubaznosti. Ako ste gledali do sad naše izazove, sjećate se onih lijepih malih pozitivnih riječi koje spremam ja inače u ovu kutijicu, ali evo možete si koristiti i ovu kutijicu za to. Još jedna stvar koja je fora, a to je, na engleskom se to zove bucket list, ja sam to ovako zvala željopopis ili plan lista. Dakle, opet možete na male papiriće, ne mora to biti jedan popis, neke stvari koje biste u životu željeli ostvariti. Od najsitnijih do najvećih. Ne nekakve sad snove, ne znam, fantastične, upoznati Ironmana osobno, jer to je nemoguće, jer on je ipak lik, možete glumce upoznati, ali recimo bilo kakve takve male želje koje biste si željeli ostvariti ili veće, putovati negdje, naučiti japanski, bilo šta zanimljivoga, napišete na papiriće, ubacujete unutra i onda kad se sjetite jednog dana, jer uvijek kad se sjetit ćete se kad to ostvarite, kad nešto od toga ostvarite, vadite iz kutice. Što je manje stvari u kutici, to ste si više željeli i to ste si više ostvarili. Međutim, nikad ne treba prestati. Uvijek možete ubacivati nove želje. Osim željopopisa ili planoliste, ono što je meni recimo fora i za što ja tu kocku koristim, to je kocka za društvene igre. One male kockice se obično izgube. Kako ja radim sa djecom i odraslima i puno igramo društvene igre, volim si napraviti od ovakvih kutijica. Prvo pokrijem rupu, onda presvučem kolažem, nalijepim točkice, oblijepim i imam jednu veliku kocku za društvene igre koja onda traje dugo i može se igrati sa cijelom grupom, može se čak koristiti za igru vani zato što sam ju presvukla sa sebe. Evo, to bi bilo to što se tiče čemu služi kutijica za maramice kad su se maramice potrošile, ali danas imam za vas jedan izazov. Čemu vama, osim za zimnicu baki ili mami ili tati, ko već radi zimnicu, čemu vama može poslužiti jedna staklenka, na primjer meda, nakon što potrošite ono što je bilo unutra i dobro ga operete? Pošaljite mi svoje ideje. Bok!